E dobili smo mi već, imamo. Hvala mi, ne bi to smijeli baš, a je naravno da sam isti tako da ne bi smijeli. Imali vjernika? Imali vjernika? Ja sad ovako, stalno je u Šibenu, pa ja sam još uvijek, ima skoro 90 godina, župnik u Boraju. Znate li gdje je Boraj? Evo, danas smo u Šibeniku i u razgovoru sa prekrasnim ljudima koji žive u ovom još ljepšem gradu, čujemo priče koje čujemo u svim dijelovima Lijepe naše. Obespravljenost, niske plaće, visoke cijene, djeca bježe iz prelijepog Šibenika gdje bi mogli živjeti, neću sada rabiti nekakve riječi grube, ali bježe u Irske, u Njemačke, u Švicarske. Zašto? Zato što je Hrvatska u raljama korupcije, bezvlašća i Hrvatska je Bogom dana lijepa zemlja pod ovakvim upravljanjem zadnjih, ja ću reći 20 godina, postala sinonim za nepravdu. Jedan branitelj mi je malo prije prišao na tržnici i kaže da ima mirovinu 176 eura. 176 eura mirovinu. Nije htio uzeti nikakvu invalidninu, kaže ja nemam PTSP. Ja sam branio državu, ali ja se nisam borio za ovakvu državu. I to mi skoro svaki hrvatski branitelj kaže kojeg sretnem. Bilo u Biogradu na moru, bilo u Šibeniku, bilo u Zadru, bilo u Osijeku ili u Vukovaru. Pokojni Tuđman u jednom svom zadnjem intervjuu je rekao, jedino što ne želim je da bilo kada jedan zdravorazumski čovjek kaže ovo nije Hrvatska kakvu sam sanjao, a mi danas to živimo. A zašto to živimo? Zato što imamo u potpunosti korumpirane vladajuće strukture koje su se u potpunosti odmakle od života građana. A takve su nam i vladajuće stranke, i lažne oporbene stranke, i one nesposobne oporbene stranke. Jer kad mi čujemo da nema mirovina, nema dovoljno novaca za mirovine hrvatskog branitelja, da nema dovoljno novaca za platiti u cijeloj Hrvatskoj majkama odgajateljica, da budu, da imaju radni staž, da budu honorirane za to što su majke, da nema novaca za edukaciju, za djecu. A zašto ima novaca? Ima novaca za 10 milijardi eura koliko nestaje godišnje na korupciju. Zato ima novaca. Ima novaca za afere Krš-Pađene ili Croatia osiguranje, koje su zajedničke afere HDZ-a i SDP-a. Ima novaca za razne PPD-e, za Pavle Vujnovce, koji su zajednički projekt HDZ-a, SDP-a, HNS-a, Možemo i Domovinskog pokreta. Lažnih predstavljanja je dosta. O čemu danas političari govore? Govore o sebi. Na teret hrvatskih građana. Politika je život ljudi. Mi u Hrvatskoj moramo beskompromisnu vladavinu prava uvesti. Mi dok nismo jednaki pred zakonom, mi nismo nigdje jednaki. Naša stranka Odlučnost i pravednost odlučno zagovara uspostavu pravde, jednakosti pred zakonom, a samim time i blagostanja. Jer nije normalno da su nama sve institucije blokirane, pa da su nam cijene skuplje nego što su u Danskoj ili malo prije jedan gospodin kaže nego u Švedskoj, a da su nam plaće dvostruko i trostruko niže. To nije normalno stanje. Tko je kriv za to? Krivi su Milanović, Plenković, Šeparović i Jandroković. Nastavite niz. U potpunosti su blokirali Državni inspektorat, Agenciju za zaštitu tržišnog natjecanja. I onda nakon 12 godina se Milanović sjeti, cijene su nam visoki da su krivi trgovački lanci. Ne. Kriv je on. Krive su vladajuće strukture koje pogoduju i trgovačkim lancima, i krupnom kapitalu, i bankama. Što radi Hrvatska narodna banka? Postavio je Vujčića Milanović, zadržao ga Plenković. Zašto? Da krši zakon, da obespravlja hrvatske građane. Mi svaki dan imamo situacije da obitelji bivaju izbačeni iz svojih jedinih domova. Zbog čega? Zbog lihvarenja koje je ustavom zabranjeno. Tamo gdje nema pravnog poretka, tamo gdje nema reda, tamo nema ni blagostanja. I zato pozivam sve, i Šibenčanke, i sve građane Hrvatske, izađite na izbore. Glasujte za Odlučnost i pravednost. Glasujte za uređenu Hrvatsku, jer samo uređena Hrvatska može biti i uspješna Hrvatska. Hvala vam lijepo.